Poslije ljubavi ostaju telefonski brojevi koji blijede. Poslije ljubavi ostaju čaše sa ugraviranim monogramima, ukradene po boljim hotelima. Poslije ljubavi ostaje običaj da se bijelo vino naliva u dvije čaše i da crte budu na istoj visini. Poslije ljubavi ostaje sto u kafaniji, začuđen pogled konobara što nas vidi sa drugima. Poslije ljubavi ostaje na usnama metalni ukus promašenosti i adrese pozajemljenih soba od 4 do 6. Poslije ljubavi ostaje rečenica: dobro izgledaš, nisi se ništa promijenila, javi se ponekad, imaš još moj broj. Poslije ljubavi ostaju tamne ulice kojima smo se vraćali. Poslije ljubavi ostaju melodije sa radija koje lagano izlaze iz mode. Ostaju tajni znaci, ljubavne šifre. Ostaje tvoja strana postelje i strah da će neko iznenada doći. Spuštena slušalica kad se javi neče tuđi glas. 1001 laž. Poslije ljubavi ostaje rečenica: ja ću prva u kupatilo, i odgovor: zar nećemo zajedno? Ovaj put ne. Poslije ljubavi ostaju saučesnici, čuvari tajne koja nije više tajna. Ostaje laka uznemirenost kad u prolazu udahnemo poznati parfem na nepoznatoj ženi. Poslije ljubavi ostaju nepotpisane razglednice Venecije i Amsterdama, prepune pepeljara i prazne srce. Navika da se pale dvije cigarete istovremeno. Fotografije snimljene u prolazu, zagubljene ukosnice, taksisti koji nas nisu voljeli i cvjećarke koje jesu. Poslije ljubavi ostaje povrijeđena sujeta. Poslije ljubavi ostaju drugi ljudi i druge žene. Poslije ljubavi ne ostaje ništa.